Što mislite, postoji li način da s relativno malim ulaganjima već danas možemo nešto učiniti da nam mirovina jednog dana bude veća za 300, 500 ili čak 1000 eura i više? Postoji li nešto što se može učiniti da nam na računu drugog mirovinskog stupa u 65. godini bude iznos veći za nekoliko desetina tisuća eura i više? Ja sam Ivica Brlić, osnivač i vlasnik kompanija Finplan Consulting i naše Finplan Biznis Akademije. Ono što volim naglasiti da nisam rođen u bogatoj obitelji s raskošnim nasljedstvom, da sve što sam stvorio sam svojom rukom i svojom glavom sa znanjem koje sam sakupio u ovih 20 godina. Tokom cijelog ovog perioda pomogao sam preko 10.000 pojedinaca, obitelji i poduzetnika. Prvi kojima sam pomogao bili su članovi moje obitelji i isto tako mogu pomoći i vama. Danas postoje dvije grupe ljudi. Prva grupa koji žive od mjeseca do mjesec, a druga koja zapravo živi i u mirovini isto tako kao dok su i radili. A jedno od najvažnijih pitanja koje si možete postaviti u životu, u kojoj grupi i u kojoj skupini ljudi želite biti vi. Često vidimo da u Hrvatskoj inozemni umirovljenici putuju svijetom, cijelo ljeto su na našoj obali, a naši umirovljenici žive skromno i čekaju popuste u supermarketima. Jedan razlog je taj da na zapadu ljudi imaju i bolji standard od nas, ali s druge strane što imaju dodatna znanja iz područja osobnih financija što naši građani nemaju. I upravo iz tog razloga rast financijske pismenosti u Hrvatskoj, Srbiji i Bosni i Hercegovini je misija našeg poduzeća Finplan. Naime, kako god se uvjeravali da naša budućnost ovisi o nekom trećem, o politici, o birokraciji ili da je to stvar sreće ili sudbine, zapravo istina je da sve ovisi o nama. Ako jednog dana u mirovini želimo živjeti onako kako želimo, a ne onako kako smo primorani, onda moramo nešto poduzeti. I to što prije. Što je vrijeme do mirovine duže, mogućnosti su puno veće. I u tom slučaju doslovno vrijeme znači novac. Postoje najmanje dva izvora prihoda koje možemo imati u starijim godinama, a to su redovna mirovina iz prvog i iz drugog stupa koji su obavezni i naša privatna ulaganja i privatna ušteđevina. Što mislite? Postoji li način kako da sa relativno malim ulaganjima imate veću mirovinu 300, 500 ili 1000 eura i više? Postoji li nešto što možemo učiniti da nam stanje na drugom stupu u našoj 65. godini bude nekoliko desetina tisuća eura i više? Postoji. Pozivam vas da se prijavite na individualne, free, besplatne konzultacije gdje ćete dobiti opcije, gdje ćete dobiti informacije kako upravo ovo ostvariti. Imati veću mirovinu, imati desetine tisuća eura više na svojim računima, za svoju budućnost, a još ekstra možda i bez dodatnih ulaganja. Prije 20 godina pomogao sam svojim roditeljima koji su bili u bezizlaznoj situaciji, danas imaju mirovinu, imaju dovoljno novaca i dovoljno ušteđevine da ne moraju brinuti o ovoj inflaciji, o troškovima života. Najvažnije je da se pobrinete sada dok još imate dovoljno vremena. Ulaganja su dodatan izvor prihoda od kojeg svi možemo živjeti u mirovini. Izdvajanjem relativno malog iznosa
mjesečno možete doći do toga da u 65. godini imate preko 200.000 eura i više ušteđenog novca. Da bi u tome uspjeli, morate organizirati svoje mjesečne prihode, osigurati dodatna sredstva i naučiti kako i gdje uložiti. Mi vam možemo pomoći u sva 3 koraka. Sada je jasnije kako je moguće da neki umirovljenici putuju po svijetu, a drugi jedva spajaju kraj s krajem. Stvar je donošenja prave odluke u pravo vrijeme. Pozivam vas da se prijavite na besplatan sastanak koji može promijeniti život vama i vašoj obitelji. Radujem se sastanku sa vama i da vam podijelimo znanja i informacije koje smo sakupili u 20 godina i da živite svoju sigurnu financijsku budućnost.